vrhunski realizator bio Martin Ipša. Završio je svoju smjenu i sada je s vama Martin Justin. Ostaje s vama do večernjih sati. Glazbu vam bira Čedo Antolić, glazbeni urednik do navečer. Moje ime je Tihana Semijalac. I u nastavku programa bit će s vama urednik emisije Kulturogram. Što možete danas čuti? Pa možete svakako...